Dobar dan, moje ime je Ivan Romac, nastavnik sam Turističko-ugostiteljske škole iz Splita. Danas radim la večer. Nakon kratkog upoznavanja s kuhinjom, ugodnog razgovora s već dobro poznatom ekipom i pripreme svih potrebnih namirnica, bilo je vrijeme da zasučemo rukave i krenemo u početak ove kulinarske avanture. Uz puno truda, smijeha i dobre energije, pripremili smo pravi mali gastronomski užitak. Na meniju su se našli povrtna juha, lazanje, a za kraj, kako bi zaokružili cijelu priču na najbolji način, štrudel od jabuke. Pogledajte jedan mali dio naše avanture. Ono što je dugo. Tako će oni dobiti širinu. To je ta širina već gotovo. Čekam, pustimo da vidim. Ja to na opis. To je bilo sve, drago nam je da smo uspjeli bar nekome pomoći.